Nadasve velika i dragocjena obećanja. 5. svibnja. A vama je i svaka vlas na glavi izbrojena. Matej 10, redak 30. Komentar. O kako je dražesno shvaćanje takve pune ljubavi, trajne brige. Ti ne trebaju smatrati da je bilo koja od njihovih stvari slučajna. Jer budući u potpunosti posvećeni Gospodinu i u potpunosti prihvaćeni od njega, sve su njihove stvari, velike i male, pod božanskim nadgledanjem. Njihovo zdravlje ili bolest, njihova prava ili prednosti, njihove radosti ili žalosti. Koje su to stvari koje su toliko male da bi mogle izmaknuti pažnji onoga koji je i svaku vlas na našoj glavi izbrojio? Stoga, u današnjim kućanskim ili poslovnim brigama mi možemo imati njegovo puno ljubavi, suosjećanje i uslužnost. Ponovno čitamo tekst. A vama je i svaka vlas na glavi izbrojena. Matej 10, redak 30.